Prozor u digitalno. Tehnologija, 3D printanje, 3D modeli, upotreba 3D printanih predmeta u različitim djelatnostima, u različitim industrijama. U posljednje vrijeme nešto je o čemu se dosta često govori u medijima. Sigurno ste pročitali ili čuli na televiziji i na radiju priču o nečemu što je 3D isprintano i ugrađeno, pa u zadnje vrijeme to nekako se najviše spominjala ona zdjelica ili nekakvi komadi kosti. Velika je to industrija, velika je to tehnološka promjena zapravo koja se dogodila u posljednjih, pa evo naši gosti će nam zapravo reći točno u posljednjih koliko godina. Mi smo u emisiji Prozoru digitalno govorili prije otprilike 2 godine o 3D printanju. Danas ćemo tu cijelu priču malo proširiti. Dakle, danas će nam naši gosti, stručnjaci iz zagrebačke 3D grupe, reći više o tome, o cijelom tom tehnološkom procesu zapravo u kojem je 3D printanje samo jedan mali dio. Ne nebitan, ali samo jedan mali dio. Naši gosti, odnosno evo, ja sam njihov gost, ugostili su me ovdje u prostorijama 3D grupe, gospodin Zoran Marenić, direktor Tehnoprogresa, i gospodin Amir Šećerkadić, direktor druge tvrtke Izit d.o. koji su zapravo svi članovi toga klastera 3D grupa. Za početak uvodno ćete nam ispričati, gospodine Šećerkadiću, malo par riječi o grupi, čisto da nam slušatelji steknu dojam s kim razgovaramo i zašto sam od svih ljudi u Hrvatskoj koji se time bave ili pokušavaju baviti došla upravo k vama. 3D grupa je klaster koji je osnovan 2010. godine. Osnivači su 3 tvrtke, Izit, Tehnoprogres i Topomatika. Klaster je osnovan da bi pokušali implementacijom 3D tehnologija podići inovativnost i konkurentnost regionalne industrije i drugih djelatnosti vezanih uz razvoj i proizvodnju. Sam klaster je, znači, kao što sam rekao, referentni demo centar 3D tehnologija, tako da mi ovdje u našim prostorijama unutar tvorničkog kruga Končar imamo veliki dio opreme i možemo pokazati njenu funkcionalnost bilo kome zainteresiranome. Uhvaćamo jedan tehnološki proces koji uključuje 3D skeniranje kao, ajmo reći, neku inicijalnu točku cijeloga procesa i digitalizaciju nekog trodimenzionalnog oblika putem 3D skenera. Osim toga, tim optičkim metodama moguće je raditi raznorazne druge analize deformacija i pomaka, nekakvih događaja u vremenu. Zatim se ti podaci dobiveni na takav način obrađuju digitalno na različite načine, pa znači bilo da se radi o povratnom inženjerstvu ili reverse engineeringu, gdje se ti 3D skenovi pretvaraju u CAD modele, znači u nekakvu ozbiljniju digitalnu interpretaciju 3D tijela, bilo da se rade razne analize samih skeniranih podataka u smislu kontrole kvalitete proizvoda ili analize samih proizvodnih procesa, pa onda kasnije preko brze izrade prototipova i same proizvodnje, bilo da se radi o direktnoj digitalnoj proizvodnji ili proizvodnji klasičnim tehnološkim procesima. Jedno od osnovnih pitanja, osim toga što su 3D tehnologije, je i to zašto koristiti 3D tehnologije. Znači, koje su to prednosti korištenja tog suvremenog nekakvog pristupa samome razvoju i proizvodnji u odnosu na klasični način kako se nekada radilo. Pa za početak bi mogli reći da suvremeni proizvodi u današnje vrijeme poprimaju sve veći nivo složenosti i u stvari ako malo razmislite, recimo o nekom proizvodu iz iste obitelji od prije 20 ili 30 godina, on je bio i po formi puno jednostavniji i po samome sadržaju puno jednostavniji nego današnji proizvodi. Samim time, da bi se moglo odgovoriti na takve zahtjeve tržišta, potrebno je koristiti 3D tehnologije da bi razvili te nove proizvode. Pa recimo, na primjer, ako zamislite
većinu proizvoda iz svakodnevne upotrebe. Oni su nekada bili po samom svom obliku puno jednostavniji nego danas. Razlog je bio zbog toga što su tehnologije bile takve da bi se da bi se neki proizvod mogao proizvesti, jednostavno je moralo ga je biti moguće opisati klasičnim načinom. Danas je to putem računala puno jednostavnije. Znači možete i neke organske forme i neke slobodne forme imati interpretirane putem 3D modela. Nešto znači što, ajmo reći, bi bilo nezamislivo nacrtati na nacrtu, to sada možete imati dokumentirano putem 3D modela. Pa samim tim, znači 3D model postaje centralno mjesto koje nosi informacije o samom proizvodu. Nekada su to bili nacrti, a sada je u stvari 3D model taj koji nosi sve informacije. A nacrti i dalje postoje, međutim oni su više podrška nekakvom određenom tehnološkom koraku u samoj proizvodnji nego što su opis, sveobuhvatni 100% opis samoga proizvoda. Postoji i vrlo prisutan trend ubrzanja izbacivanja na tržište novih proizvoda. Znači sama ta dinamika izbacivanja novih proizvoda na tržište diktira da se na nov način ti proizvodi razvijaju da bi se moglo odgovoriti na taj trend ubrzanja koji je primjetan. Postoje sve veći zahtjevi za kvalitetom, postoje u biti promjene u samoj strukturi, znači oblicima. Bez 3D tehnologija mi jednostavno u današnje vrijeme u suvremenoj proizvodnji ne bi bili u stanju odgovoriti na te zahtjeve tržišta. Naš tehnološki proces, tako kako smo, on je naravno zatvoreni krug, ali mi smo ga postavili tako da je početak svega 3D skeniranje, pa možda reći nekoliko riječi više o 3D skeniranju. 3D skeniranje je u biti jedna grana koja se izuzetno brzo razvija i nezamjenjiva je u cijelome tom tehnološkom lancu 3D tehnologija. 3D skeniranje je postupak digitalizacije realnog fizičkog objekta i njegovo dovođenje u računalo. Postoji nekoliko različitih verzija pristupa toga svega skupa. Znači, mi se ovdje bavimo u 3D grupi uglavnom optičkim 3D skeniranjem. Znači, taj 3D skener je u stanju izmjeriti svako fizičko tijelo izuzetno visokom preciznošću, to jest pretvoriti fizičko tijelo u njegovu digitalnu interpretaciju u računalu sa vrlo velikom točnošću. Takav 3D sken postaje osnova za kasniju manipulaciju, znači u bilo kojem smislu. Znači, što se sve može raditi sa 3D skenom? Može se kontrolirati kvalitetu samoga procesa proizvodnje. Znači, mi smo u mogućnosti, nakon što smo nešto proizveli, to poskenirati, usporediti sa inicijalnim, znači nekakvim oblikom koji smo htjeli proizvesti i vidjeti koja su odstupanja od, znači, realnog komada od idealnog komada. Samim tim smo u mogućnosti optimizirati našu proizvodnju. Osim toga, moguće je, kao što ćete čuti u nekim primjerima, neki fizički komad za kojeg nemamo tehničku dokumentaciju, skenirati, pa nakon toga pretvoriti ponovo razraditi cijeli proizvodni proces i proizvoditi ga bilo konvencionalnim, bilo suvremenim metodama 3D printanja. Ono što je važno da reći, s obzirom da se mi na dnevnoj bazi bavimo time i sve nam je poznato, da je skeniranje beztaktilno mjerenje. Mjerenje koje se odvija pomoću svjetlosti i kamere. Da, skener u stvari gleda kamerama kao što mi gledamo sa dva oka, tako skener gleda s dvije kamere i pretvara taj svoj opažaj u trodimenzionalnu sliku sa velikom preciznošću. Preciznost samog skeniranja je ovisna o veličini opažaja. Znači, mi možemo skenirati od vrlo malog predmeta do vrlo velikog predmeta. Znači, ovisno o tome kakve smo objektive montirali i kolika nam je veličina našeg mjernog volumena, o tome ovisi kolika je sama preciznost skeniranja. Ali možemo reći, znači, da to ide od nekoliko mikrona prema nižoj preciznosti. Znači, moguće je u kontroliranim laboratorijskim uvjetima mjeriti do nekoliko mikrona preciznosti sa skenerom. Ono što je još interesantno reći o 3D skeniranju je da ono nije očito toliko medijski interesantno koliko 3D printanje, puno manje se o njemu može čuti ili pročitati, ali to je isto za sve ljude koji dođu i prvi puta to vide vrlo interesantan proces i obično su ljudi jako šarmirani s tim svim skupa, nisu očekivali tako nešto da je moguće
raditi i opet ponavljam, nezamjenjivo je u cijelom tom ciklusu 3D tehnologije. Primjerice, naša poznata firma Kraš, koja proizvodi slastice, ima jednu liniju koja služi za motanje bombona, koja je starijeg datuma, međutim još uvijek potpuno funkcionalna, i na toj liniji su namontirani prstići koji služe za motanje folije na samim bombonima. Ti prstići se tokom vremena troše, a s obzirom da praktički rezervni dijelovi više za tu liniju nisu dostupni, Kraš nam se obratio da im pomognemo da dođu do kopije tih njihovih prstića na najjednostavniji mogući način. Oni su donijeli originalne prstiće koji su već bili donekle potrošeni. Mi smo za početak te prstiće poskenirali. Kada smo dobili precizni sken prstića, napravili smo rekonstrukciju 3D modela u računalu na osnovu te skenirane geometrije. Znači napravili smo povratno inženjerstvo ili reverse engineering. Zatim smo geometriju popravili na način da smo one zone koje smo uvidjeli da su potrošene u stvari popravili u virtualnom smislu u samom CAD modelu, i zatim smo zamjenske prstiće proizveli na 3D printeru. Zašto tako? Zbog toga jer da bi se ti dijelovi, inače se radi o plastičnim dijelovima, proizveli klasičnim putem, bilo bi potrebno konstruirati alate za, recimo, prizganje te plastike. Sami alati su na svoj način tehnološki komplicirani, osim toga su dosta skupi i traje sama konstrukcija alata, proizvodnja alata, i zatim u jednom trenutku kada ste došli do samoga alata za brizganje plastike, to je uglavnom alat na kojem se proizvodi nekakva ozbiljnija serija. Znači, ako imam alat za prstiće, uloži sam nekoliko tisuća eura u takav alat, ja ću sada proizvesti, samo da sam upalio brizgalicu, sigurno 10.000 tih malih prstića, da bi uopće mi se isplatilo paljenje te brizgalice. S obzirom da Krašu ne treba takav veliki broj tih prstića, oni bi, znači, morali to negdje staviti na skladište, morali bi, znači, to pratiti, čuvati i tako dalje, i samim tim, u stvari, inicijalno ulaganje bi im bilo puno veće. Putem izrade na 3D printeru oni mogu doći do točnog broja prstića koji im u datom trenutku trebaju, upravo onda kada im trebaju. Znači, jednostavno dignu slušalicu, nazovu 3D grupu i kažu: molim vas, isporučite nam 50 parova tih prstića. Mi smo u stanju u roku 24-48 sati odgovoriti na takav zahtjev. To je, recimo, jedan od primjera gdje se može raditi zamjenske dijelove za procesnu industriju putem 3D tehnologije. Tu je zatvoren taj neki naš proizvodni ciklus, u biti tehnološki ciklus, od 3D skeniranja preko obrade 3D podataka putem reverse engineeringa do same direktne digitalne proizvodnje na 3D printeru. Što se sve može 3D isprintati? Imam dojam iz nekih razgovora i iz nekakvih diskusija koje sam pratila da ljudi zapravo uopće ne razumiju što se sve može ovom tehnologijom 3D printanja isprintati. Što se sve može proizvesti u 3D obliku. 3D printanje, za razliku od klasičnih tehnologija, gradi geometriju umjesto da je stvara uklanjanjem viška materijala. On u stvari gradi dodavanjem materijala, a ne uklanjanjem materijala. Samim tim je praktički teoretski moguće proizvesti bilo kakvu formu. Što to znači? To znači da u usporedbi sa klasičnim tehnologijama, koje svaka od tih klasičnih tehnologija ima svoje nekakva ograničenja koja definiraju kako geometrija koju je moguće tom tehnologijom proizvesti može uopće izgledati. Znači, morate jednostavno zadovoljiti neke zakonitosti klasične tehnologije da bi mogli to proizvesti. Tog ograničenja kod 3D printera nema. Znači, vi možete šta god ste zamislili isprintati. Naravno, uz jednu određenu ogradu. Ne može svaka tehnologija napraviti sve i još uvijek se sama tehnologija printanja razvija, tako da u stvari potrebno je znanje u smislu koju tehnologiju odabrati, koje materijale odabrati, što u stvari mi hoćemo napraviti, čemu to služi i tako dalje i tako dalje. Ali još jedanput napominjem, znači ono što je prava tehnološka revolucija je to da mi možemo bilo kakav oblik napraviti na 3D printeru. Što se tiče samih materijala, ajmo reći kategorija 3D printera, mi smo danas svjedoci da se pojavljuje sve veći broj uređaja dostupnih koji su u stvari u cjenovnom razredu od vrlo, vrlo niskog pa do vrlo, vrlo visokog. Uređaji koji su
recimo dostupni širokoj javnosti. To su još uvijek uređaji koji bi mi ovdje u 3D grupi mogli nazvati praktički hobističkim uređajima, maltene pa igračkama. Znači to su uređaji koji služe za popularizaciju tehnologije, koji imaju svoje mogućnosti realne i neke stvari su u stanju napraviti, međutim to još uvijek nije na nekome nivou velike upotrebljivosti. Ukoliko govorimo o uređajima koji stvarno mogu isprintati realne dijelove, koji su upotrebljivi u realnim uvjetima, tu govorimo o profesionalnim linijama 3D printera i te linije 3D printera onda naravno imaju svoju cijenu, koja je značajno višlja od ove, ajmo reći, ulazne kategorije printera. Osnovna podjela što se tiče materijala iz kojih je moguće printati bi bila na polimere i metale. Znači danas je moguće printati različite plastične materijale i smole koje glume plastične materijale i s druge strane moguće je printati i metale. Postoji različiti set tehnologija koje to omogućuju. Svaka od njih ima neke svoje prednosti i mane. Moguće je praktički printati jako veliki broj polimernih materijala. Evo ovdje sam možda preskočio reći da čak zadnje vrijeme i određene vrste keramike je moguće printati, to je najnovija grana 3D printera, možda malo egzotična za sada. A kad govorimo o printanju metala, tu su u stvari tehnologije puno uže. Postoji samo 2 ili 3 tehnologije koje omogućuju printanje metala. Međutim, printanje metala je izuzetno interesantno radi toga jer je moguće isprintati potpuno homogene metalne komade, potpuno funkcionalne, koji po svojstvima materijala u biti čak nadilaze ljevane znači komade, bolje imaju mehanička svojstva nego ljevani komadi, nešto malo ispod kovanih komada. Moguće je printati vrlo visokom preciznošću. Tu se onda znači naslanjamo i na nekakve vrlo konkretne primjene i u industriji, u medicini i u velikom broju djelatnosti ljudskih gdje se takve tehnologije mogu primijeniti. Praktički je moguće printati veliki broj metala, titan, kobalt, krom, aluminij, magnezij, alatni čelik, nehrđajući čelik. Jedna od bitnih stvari koje kolega možda zaboravio reći je da danas kad izađemo na ulicu i pitate prvog prolaznika da li kad čuo za 3D printer, svi su čuli nešto o tome, ali nitko ne zna iza toga ili vrlo mali broj ljudi pozadinu 3D printer. 3D printer je i onaj pištolj za plastiku koji ima cvjećarka kad slaže cvijeće, samo nije vođeno CNC-om nego rukom. 3D printer danas printa čokoladu. 3D printer danas printa betonske zgrade. 3D printer radi danas i parkove, printanje zemlje sa sjemenjem. Međutim, mi se ne bavimo time, mi se bavimo ovim industrijskim dijelom koji obuhvaća metal i poliamide. Tehnologije su nove, još uvijek nisu primjenjive u svakom domaćinstvu, ali je recimo zadovoljstvo reći da u Zagrebu takav stroj postoji već 7 godina, koji se bavi isključivo proizvodnjom 100% funkcionalnih dijelova, koji koriste kasnije i vojne postrojbe, i rudnici zlata, i naši dijelovi su diljem svijeta ugrađeni u konačni proizvod. Najčešće se spominje u posljednje vrijeme medicina, gdje smo imali ogromnih uspjeha. Međutim, mi poznajemo samo tehnologiju. Tehnologija je ono čime se mi bavimo, dok sama medicina, kirurzi, je svijet koji koristi drugu terminologiju i mi trebamo sponu između ta dva svijeta da bi mogli proizvesti najbolji komad za pacijenta. Zato koristimo posrednike tipa firmu Instrumentarija koja dobro poznaje procese proizvodnje i potrebe medicine, a mi ćemo za njih onda proizvesti upravo ono što definiraju specijalisti u tom području. Tehnologije printanja plastike su u Hrvatskoj prisutne već dosta dugo vremena, metala još nažalost nema, ali intenzivno radimo na tome. I zadovoljstvo nam je reći da je broj korisnika svakim danom sve veći i to u industrijama za koje niti mi nismo pretpostavljali da je primjenjivo. Da li govorimo od kulture, preko izrade dijelova za alatničarstvo, medicine, avijaindustrija, zaista vrlo velika širina primjenjivosti.
Spomenuli ste, dakle, i uvodno sam ja spomenula primjenu u medicini. To je nekako svima zanimljivo zato što je to, a morate priznati vas dvojica da zvuči kao science fiction. Neko ostane bez komada zdjelice i onda vi napravite svoju čaroliju i onda osoba dobije točno njemu prilagođen komad zdjelice koji na najjednostavniji, najbolji način kirurzi mogu pripasati onome što mu je još ostalo. To zaista zvuči fantastično. Možete li nam malo detaljnije od onoga što smo imali prilike čuti u medijima opisati kako taj proces proizvodnje nečijeg komada zdjelice ili lopatice zapravo funkcionira iz vaše perspektive, iz perspektive osobe koja se bavi baš 3D tehnologijom i izradom toga komada? Povijest primjene u medicini. Nažalost, ona kreće iz vojne industrije. Nekada je smrtnost u nekakvim ratovima bila daleko veća nego danas. Danas je veći broj ranjavanja nego smrtnosti. Iz tog razloga je pokazala se potreba da se zbrine ljude koji su ranjeni. I tu su Amerikanci napravili jedan veliki iskorak gdje su napravili tehnologije koje mi danas koristimo ovdje, ali i neke druge tehnologije printanja ljudskih organa koje su još u začecima, ali su vrlo perspektivni. Sam proces je vrlo interesantan. To je jedna mala mehanička radiona. Sve počinje 3D skeniranjem. Da. Znači konkretno CT uređaj, medicinski uređaj koji biti snima traumu na pacijentu je u stvari 3D skener. Ono što se dobije kao rezultat je 3D model praktički unutrašnjosti ljudskog tijela. Na osnovu tog 3D modela pristupa se procesu obrade tih 3D digitalnih podataka ili ti opet povratnom inženjerstvu, reverse engineeringu na jedan određeni način i radi se znači prilagođena forma određenog implantata ili zamjenskog dijela koji idealno paše upravo na ono što smo poskenirali ili CT snimili. Bitno je reći da takav postupak, znači jednog rutinskog pregleda, znači jedno CT snimke je nama dovoljan materijal da možemo na temelju njega graditi naše buduće planove proizvodnje nekakvog implantata ili dodatnog dijela koji se ugrađuje u ljudski organizam. Naravno, to je potrebna pomoć prvenstveno ortopeda ili kirurga koji znaju točno kako treba izgledati ono što trebamo napraviti, ali njima omogućujemo da prije samog operativnog zahvata naprave detaljnu analizu i studiju kako najkraće i najbolje riješiti određeni problem. Znači, na temelju CT snimke mi možemo isprintati realno stanje u plastici, donijeti u ruku kirurgu da vidi što će ga čekati kad otvori pacijenta i već tada da na stolu može vidjeti i odrediti upravo ono što je za pacijenta najbolje. Takva priprema omogućuje da sami proces operacijski bude vrlo kratak i vrlo precizan. Što se tiče implantata, vrijedi reći još jednu stvar, da kako smo rekli, s obzirom na to da je moguće proizvesti bilo kakvu geometriju, tako i moderni implantati proizvedeni na 3D printerima u stvari imaju geometriju izrađenu na način da su ti implantati, mogli bi ih zamisliti kao mrežaste ili pjenaste, što omogućuje da se tkivo u stvari sažme sa implantatom i klinička ispitivanja su pokazala da je postotak odbacivanja takvih implantata značajno manji i vrijeme oporavka je značajno kraće. Što znači da u biti sami implantati proizvedeni na 3D printerima su značajno bolji od onih proizvedenih klasičnim konvencionalnim tehnologijama. Svakako ćemo vas pozvati da na web stranicama naše emisije pronađete poveznice na prezentaciju svega onoga što 3D grupa može napraviti, pa da se i vi, eto, bez obzira što smo na radiju, pa mi to ne možemo pokazati, ali eto, današnje doba sve to možete zapravo vidjeti na internetu i fascinirati se time što je sve moguće napraviti, što sve danas zapravo rade ljudi u Hrvatskoj. Inače, volim tako demistificirati stvari i objasniti ljudima da neke stvari možda nisu tako komplicirane kako se čine na prvi pogled. Danas ćemo napraviti iznimku pa ćemo
reći upravo obrnuto od toga. Dakle, ovo se sve skupa čini jako jednostavno. Imate nekakvu kameru, ta kamera, kupite kameru i montirate ju, ona to sve poskenira, vi dobijete krasan model i onda uzmete svoj 3D printer, kliknete print i to isprintate. To je percepcija koju se može doživjeti u javnosti. Sigurno sam da vi svakodnevno doživljavate u svom poslu, da vam ljudi kažu to je tako komplicirano, to uopće to zna svaki klinac, mali od susjeda koji se kuži u kompjutere. Vi ste svi ljudi koji ste eksperti, koji ste inženjeri, doktori znanosti, ljudi koji se takvim tehnologijama bavite godinama, da ne kažem desetljećima. Spomenuli smo zapravo te 3D printere hobističke koje si svako može kupiti u današnje doba, zapravo možete si to priuštiti. Međutim, ajmo sad stvari staviti u perspektivu. Što mogu ja ako si kupim neki 3D printer doma s njim, a nikad u životu nisam otvorila CAD program, i koja je zapravo razina znanja, razina ekspertize koja je potrebna da biste sa takvim nekakvom igračkom mogli raditi nešto korisno. Znači, bez obzira na veliku pompu oko 3D printera i na veliku medijsku izloženost te teme, bez obzira na sve veći broj tih hobističkih 3D printera nižeg cjenovnog razreda, još uvijek postoji jedno osnovno usko grlo primjene same tehnologije koje nije riješeno do kraja, a to je sam 3D model. Znači, vi ste pitali šta ako vi kupite printer i stavite ga sebi kući. Pa što ćete printati? Znači, da bi mogli printati, morate imati 3D model. Kao što kod običnog printera morate imati neki 2D dokument kojeg želite isprintati, tako kod 3D printera morate imati 3D dokument. 2D dokument je lako izraditi. Sjednete u neki Word procesor, uzmete tastaturu, nešto ste napisali, možete to isprintati. Kod 3D modela je stvar malo ipak složenija. Tako da, u stvari, još uvijek na razini laičke primjene stvar zapinje upravo na tom mjestu. Ljudi nemaju dovoljno znanja i iskustva, niti odgovarajućih alata da bi na jednostavan način došli do 3D modela. Industrija tome pokušava doskočiti na različite načine. Znači, danas postoje na internetu velike baze 3D podataka gdje vi možete za besplatno ili za neku sitnu naknadu downloadirati određeni 3D model kojeg onda možete printati. Međutim, to je opet, ja bih rekao, dosta ograničeno. Znači, ukoliko bi čovjek želio nešto 3D printati kući, pretpostavljam da bi to trebalo biti nešto što je autorski izrađeno, ipak nekako personalizirano, individualizirano, kako god hoćete. Tu u stvari još uvijek traži, ajmo reći, neko sretnije rješenje za lakši dolazak do 3D modela. Tu su opet 3D skeneri dosta interesantni, s obzirom da 3D skeneri omogućuju da neki predmet relativno jednostavno digitalizirate, pa ga onda možete i bez neke interakcije isprintati. Znači, neki proces koji bi mogli nazvati 3D fotokopiranjem. Vrlo brzo je zamislivo da će moći se, skenirati sa iPhoneom ili sa nekakvim pametnim telefonom. To u pravilu tehnološki već danas izvodivo. Naravno, ne na razini preciznosti koja bi bila industrijski zadovoljavajuća, ali za ovakve nekakve osobne upotrebe vjerovatno da. To je možda neki sljedeći korak. Zatim, intenzivno se radi na tome da se naprave jednostavni programi za izradu 3D modela koji bi omogućili prosječnom čovjeku da u relativno kratkom vremenu savlada 3D modeliranje. Međutim, to još uvijek nije zaživjelo baš u onoj mjeri u kojoj bi moglo. Ako razgovaramo o tome u kojem smjeru ide 3D printanje i da li je to smjer gdje će svako od nas imati kući 3D printer, to je još uvijek upitno. Postoji nekoliko različitih scenarija kako bi se stvari mogle odviti, a jedan od njih je da bi servisi za 3D printanje mogli postati nešto kao što su danas fotoservisi. Znači, vi imate nešto za isprintati, odete u kvartovski servis koji ima neki malo ipak ozbiljniji i bolji printer i tamo to isprintate. Osobni 3D printeri su tu, dolaze, bit će ih sve više, naći će svoje mjesto u sve više domaćinstava, ali ipak u skoroj budućnosti samo na stolu entuzijasta, hobista i nekoga ko neko iskustvo i afinitet prema takvoj tehnologiji osjeća. Znači, za nekakvog prosječnog korisnika za sada ne.
Kroz današnji prozor u digitalno s gospodom Amirom Šećerkadićem i Zoranom Marenićem iz 3D grupe razgovarali smo o modernim 3D tehnologijama. Razgovor vodila Iva Tatić, tonski snimio Luka Pavelić, urednik emisije Dario Špelić.